Drage petašice i petaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo govoriti o stupnjevanju pridjeva. Obradit ćemo novo nastavno gradivo i riješiti ishod A55. A to znači da ćete poboljšati svoje znanja i vještine u oblikovanju teksta i primjeni znanja u promjenjivim vrstama riječi na oglednim i čestim primjerima. Odmah primjećujete sliku. Jedne žene i 3 zeca. Promotrimo li ovog prvog zeca u odnosu na ženu, možemo reći da je on zbilja velik. Drugi je zec veći, a treći najveći. Tu govorimo o stupnjevima pridjeva. Prisjetimo se. Pridjevi izriču osobinu, odnosno obilježje bića, stvari ili pojave. I to u manjoj ili većoj mjeri. Evo još jedne slike. Mali osmijeh, veći osmijeh i najveći osmijeh. Opet smo kod stupnjeva pridjeva. Dakle, 3 su stupnja koja izriču 3 različite mjere određene osobine. Kad govorimo o stupnjevima pridjeva, onda ćemo reći da postoji prvi stupanj ili pozitiv, drugi stupanj ili komparativ i treći stupanj ili superlativ. Za početak recimo nešto samo o pozitivu. On izriče osobinu u onoj uobičajenoj mjeri. A evo nam sada komparativa. On je drugi stupanj i izriče osobinu u većoj mjeri. Kako ćemo tvoriti komparativ? Promotrimo. Patuljak 1 može biti zelen. Onaj koji osobinu toga da je zelen ima u nešto većoj mjeri, bit će zeleniji. Patuljak 1 može biti ljut, a drugi je još ljući. Treći je pak lijep, a onaj sljedeći ljepši od njega. Možete primijetiti kako tvorimo komparativ, tako da na osnovu, odnosno pridjev, dodajemo različite nastavke ji, iji ili ši. Treba reći kako se pri tvorbi komparativa događa kraćenje ije u je. Pa tako, ako u pozitivu imamo ije, kod komparativa ga neće biti, bit će pokraćen u je. Evo primjera. Lijep, ljepši, svijetao, svjetliji, bijel, bijelji. Treba pripaziti jer neki pridjevi imaju nepravilnu komparaciju. Kao primjerice, dobar, bolji, zao, gori, malen, manji, velik, veći, te dug koji može imati 2 komparativa, dulji i duži. Treći je stupanj superlativ i on izriče osobinu u najvećoj mjeri. Tvorba je takva da se predmetak naj dodaje komparativu, te dobijemo najbolji, najsmiješniji ili pak najgori. Pazite, kod pridjeva koji započinju sa j pri tvorbi superlativa ostaju oba j, i onaj u predmetku naj i onaj u pridjevu. Pa tako pišemo najjači i najjasniji. Ali pazite, ne izgovaramo najjači niti najjasniji, nego izgovaramo kao da je jedno j. Najjači, najjasniji. I naravno, uvijek na kraju još malo pazi. Postoje neki pridjevi koji nemaju niti komparativ niti superlativ, jer oni označavaju najveću moguću mjeru. Tako su primjerice pridjevi optimalan, minimalan i maksimalan. Dakle, oni nemaju niti komparativ niti superlativ i ne možemo reći, iako to vrlo često čujemo, najoptimalniji, najminimalniji i najmaksimalniji. Možda ćete se dvoumiti oko ovih pridjeva. Komparativ pridjeva žut je žući, a vruć vrući. Pogledajmo i pridjeve kao drzak, komparativ je drski, a od ljubak ljupki. Također obratite pozornost da neki pridjevi imaju oblik komparativa,
ali značenje pozitiva. To su primjerice pridjevi gornji i donji. A sada, na samome kraju, razmislite jeste li sve dobro shvatili i znate li odgovore na ova pitanja. Je li mi jasno koliko ima stupnjeva pridjeva? Znam li što stupnjevi označavaju? Znam li kako se stupnjevi tvore? Znam li u kojim se situacijama rabi koji stupanj? Ako ste svugdje označili ovog smješkića, onda ste svladali ovo nastavno gradivo. Ako se još uvijek na neko od ovih pitanja malo mrštite, pogledajte filmić iz početka.